Čime se bavite u slobodno vrijeme? Kakvu glazbu slušate? Volim stari rock, volim jake kantautore poput Johnny Cash-a, Nicka Cave-a, Ramba Amadeusa, Manu Chao-a. Biste li pošli nekad na koncert Thompsona, na primjer? Ne bi, naravno ne. Zašto ne? Pa ne podržavam i ne volim takvu vrstu muzike, a pogotovo ne podržavam poruke kakve se često mogu čuti na takvim koncertima. Radi se o rehabilitaciji vrlo često krivih, pogrešnih, ideološki jako opterećenih simbola koje su svojevrsna sramota na ugledu Hrvatske i mislim da takvim porukama kako nije mjesto u razredu gdje o njima predajem i naravno govorim, da im tako nije mjesto ni u javnom prostoru. I mi se kao i Srđa Grad, kao i kao Možemo, zalažemo da se takve poruke zabrane uopće u javnom prostoru, bilo kao... Znači, bilo za kao, zabranost. Tako je, tako. Bilo kao uzvici, bilo kao simboli na majicama, bilo kao nekakve kratice na spomenicima. Mislim da takvim porukama i simbolima nije mjesto u javnom prostoru.